Dobar dan, evo šta danas radimo, ja sam Daniel sa kanala Daniel Projekt. Evo danas šta ćemo raditi, odnosno šta smo već i krenuli. I sad sam ovdje trenutno stavio ovu balans štangu. Trebalo bi tako nekako da stoji više manje, koji milimetar dole, koji milimetar gore. Ovdje sam opcrtao, morat ću na ovu crtu vamo odrezati ovaj višak lima, moram napraviti jednu ploču. Ploča koja će držati ovaj ovdje bubanj kočnice i cijeli ovaj sklop. Evo s ove strane balans štanga kako izgleda fino, ima ovaj luk koji obilazi odnosno prelazi preko ovog izvoda letve volana i ovi polugica za sponu. Ovdje ću isto morat tlak koji bi se nastavio odavdje i ovdje drugi i tu ću napraviti da se kvači amortizer. To je to. Ja, nešto sam malo i ovaj blatobran sam isto bio gitovo, malo sam ofarbao, mislim, to je eto samo ovaj špricgit, bolje da se vidu neravnine. Evo, čisto da nije govnasto poput na ovoj strani, teško je tu sad iskušiti koliko je to sve neravno i kad je tako šareno, onda kad se ovaj špricgit preleti, onda se točno vidi di šta treba popravljati, gdje su crte, gdje. Evo sad kako to izgleda. I sad ću morat ću to raditi, onda ću ovo sve skiniti, ove limove koje sam pravio ovdje sa strane, to jest ovaj okvir, morat ću prošmirglat, probrusit i možda i ofarbat u temeljnu. Za šlepu vijek, njega ću probat da ide nekako tu, više manje, da prolazi kroz ovaj branik. Imamo ovdje ovaj dio maticu, probat ću zavariti ovako i onda na šasiju dole tu negdje fiksirati, zavarit, pojačat. I gledam da mi je to razriješiti ovaj prednji kraj, barem onda bi išao prema nazad. Evo što sam prošli put u međuvremenu isto radio, morat ću njih malo još doraditi. Znači ove šarkice koje bi tako trebalo da stoje. Malo mi je prešlo vamo, imao sam nacrti sve, međutim opet kad se napravi to je druga stvar. Možda smanjiti, vidit ću. Bitno mi je kad se otvara da ne ide prema dole, da ne ide na ovaj brisač i na samu šajbu koja će biti šajbe malo udaljena, bit će toliko, ali opet mora imati taj sistem kad se otvara da ujedno i ide malo prema gore i da odaljava ovaj rub, inače bi taj rub poklopca da stoji, sad kad krene išao bi tu bi udaru u taj lim. Šta još imam? Ovdje sam još skinio sa te svoje lagune nekakve maglenke, nisu loše. I sad planiram njih nekako sam da vidim. Znači, bi tako nekako tu dole stojale i onda bi mrežica jedna oko te maglenke išla. Normalno s tim da ću prije toga morati odavdje još unutarnji dio izraditi i zadnji sa jednim malim kao okvirom unutarnjim gdje bi to sve, ta mrežica gdje bi se ona kvačila sa vicima. Znači to ću tako
I još imam ovdje, ove planiram trube, nekako bi stavio, vidjet ću tu ovako ili ne znam, uglavnom, tu ima nekih zavrzlama, otprilike da ne smeta jedno drugom. Eto, to je to. One felge sam imao od Lagune, međutim šta je? Ovdje imam dva razmaka rupa i jedan, na neki možda milimetar, dva mi ne paše. Ja sam mislio da će pasat, ali su felge su 17 coli, jer sam mislio njih preko staviti možda opet privremeno, bolje da stoji na njima, da je ljepše nego na onim starim odurnim čeličnim felgama, ko što sad imam evo na ovoj strani. Ovo je ruglo živo. Evo idemo to sad probati napraviti, onda ću pokazati. Nakon što sam utvrdio pravu poziciju glavnog kočionog cilindra, morao sam evo napraviti ovako. Jer iznad toga dolazi motorić od brisača. Evo kako to izgleda kad se zavari. Jako je bilo nepristupačno. Morao sam i ležati jedno vrijeme i svašta. Jako malo prostora ima. A ovo su pozicije od koje ću napraviti nosačiće za balans štangu. Ove sam komade prilagodio. Imao sam već neke reslove iz jedne tvornice gdje sam prije radio. Vamo je bila rupa na krivoj strani, tako sam morao napraviti čep, jer mi baš tuda prolazi. Trebam 3 rupe tu izbušiti za šarafe koji drže balans štangu. Ovdje ću ostaviti, vidjet ću baš točno gdje će mi doći. Možda za kaki kabel ili nešto ako bude kakva instalacija išla. Pa ću probati. Pade metar. Idemo sad vidjeti gdje će doći ove rupe i da se izbuše. Evo ovo sam zavario. Stavio na mjesto gdje treba. Meni se sviđa kako ova balans štanga stoji. Fino obilazi ovu letvu volana. Kao da je bila tu. Da sam tražio bolju ne bi našao. Evo sad sam bio ovo skinio. Od prošli puta što mi je ostalo, ove ovdje rupe bi trebao malo zatočkat, pojačat. Najvjerojatnije da ću ovdje matice zavarit, pošto su nepristupačne sa druge strane. Kad se stavlja ovaj branik, evo, ide malo odmorit. Radla je tu, sjedalo je tu i nastavljamo dalje. Kratka pauza i nastavljamo dalje. Ovo sam zavario. Tu, ovdje isto. I ove sam ovdje pravio, ove nosače, ove L komade da mi pojača, da mi drži kad se otvori, da je stabilnije. Da se bilo gegalo sve na ovom limu od milimetra. I evo, 8 sati već, to je za danas gotovo, a i za ovaj tjedan. Nažalost nisam stigao ni ofarbat, ni probrusit također. Bilo je problema, jer sam 100 puta morao tražiti točnu mjeru za ove komade. Onda ovdje 100 puta sam stavljao, skidao onaj tamo doguš od kočnice, potisni cilindar. Tu je dosta vremena. Vamo sam isto nešto prošao gdje nisam bio imao var. I evo, na ovoj strani isto.
sam znači ove klinice stavio. Pravio sam bio jedne, onda sam vidio da nije estetski dobro. Onda mi je stari rekao idi probaj, kaže jel, pa rekao ajde, nije loše, nije, ali onda sam skužio da je bolje nek što sam ja pravio. Prvo sam jedne ovako išao, onako su onda limiće tanke, pa sam vidio, onda sam uzeo ove veće i evo. Još moram za šlepu, znači za šlepanje, primjer ono kad ide na prikolicu te stvari, da se može vući. Znači ja sad tu nekako mora da tu stoji da može se ušarafiti, da bi trebala prvo doći cijev jedna tako koja će to malo izvući, zato što mi je ova bolcna, ne znam kako se zove pravo, vijek za šlepu, pošto je prekratak, onda moram malo ću ga morati izvući uz pomoć ove cijevi. I to je to za danas. Sljedeći tjedan bit će vjerovatno brušenje i farbanje. Tu još planiram normalno nosače ove za maglenke. Moram nosač za trube. Moram smisliti ovo šta ću, najvjerojatnije ću možda i ovo odsjeći. Jer mi sad nešto nije u redu. Ne paše mi. Estetski. Možda ću staviti ravni lim ovako aluminijski. S tim da bi ovdje napravio jedan izvod i stavio filter zraka. Zašto? Zato što on vuče zrak od grijanja i hlađenja iz ovoga prtljažnika u putnički prostor. I sad, ako normalno ovo sve dikta kako spada, odakle će vući. Znači, moram imati opet dobavu neku koja će, znači, odavdje da ima filter, neki kamionski ili nešto vidjeti, nekako da je, i onda napraviti fino da ide odavdje, da ide u prtljažnik, onda iz prtljažnika ide fino do ovoga ventilatora, onda on ubacuje u kabinu. I to je to. Za sad ovo sam bio stavljao. Dobro je bilo. Otprilike visina. Imam i za gas. Vidit ću koliko je to kompatibilno sa Audi motorom. Uglavnom to, ajde, zadovoljan sam, više manje. Malo ću na nosaču, onome letve volana morati spustiti ovdje. I malo zapinje. Bilo je fino stajalo i evo vidi. Sad, da li na gumi radi ili ne bih rekao da može toliko raditi. Vjerovatno kad sam pravio nosač da nešto sam, kad sam, znači probat ću malo ove dvije ove cijevčice probat saviti tako da ona dobije nagib više, da mi izvod padne dovoljno je 2 mm sam da padne, to je možda 1 stupanj. I to je to, evo sad kako izgleda. I eto, to je to. Ljudi, evo, nisam ljut, ali sam izgorio od varenja i od posla cijeli dan radim. Eto, svako dobro, hvala na gledanju i pozdrav, živjeli.